Zanima me koji deal s Vladimirom Putinom ima Milanović. Zato mi je to nojevsko ponašanje SDP-ovaca više za žaljenje. Valjda to rade na valu anketa koje, za mene iznenađujuće, su proruski orijentirane, kazao je Plenković. Dragi Hrvati, danas vidimo kako briselski namjesnik gubi živce, jer nas milom ili silom želi uvući u sukob. Očito ima naređenja koja mora izvršiti. Jeste li primijetili kako u Hrvatskoj padaju informatički sustavi u zadnje vrijeme? Od zdravstva, telekoma, do kartično-bankarskih sustava. Dočekajmo summit u Dubrovniku i Zelenskog otvorenih ruku. Pogledajte živčanu izjavu namjesnika u nastavku. Na to što je to na satu, kako se ponaša čelnik zemlje koji dođe na summit u Washington, pazite na 75. godišnjicu, tamo šuti, prihvaća deklaraciju, piše u prvoj rečenici mi šefovi država i vlada NATO-a, a tamo je bio on, nisam bio ja. Ajde da sam bio ja, pa da on kaže preuze obvezu Plenković, pa ja neću. Ali ovo ispada da je on preuze obvezu, mi koji to želimo s njim ili bez njega, želimo to provesti, onda on dođe ovdje i glumata. Dakle, te obmane i laži, kao što sam rekao jučer na sjednici vlade, su zabrinjavajuće. Zabrinjavajuće su za zdrav razum u Hrvatskoj, za objektivno informiranje. Jako sam nezadovoljan time da jučer po 75. put na portalima gledam da je to sukob oko slanja hrvatskih vojnika u Ukrajinu. Dakle, moraš biti debil pa da napišeš u nekom mediju ili na portalu da se hrvatski vojnici šalju u Ukrajinu ako je riječ o potpornoj misiji koja u aktu vlade, a i u aktu samog NATO-a, kaže to se odvija na teritoriju NATO-a. A niti je Ukrajina članica NATO-a, niti je Wiesbaden u Ukrajini, nego u Njemačkoj. Dakle, takvo bezobrazno, zlonamjerno dezinformiranje hrvatske javnosti je dio hibridnog rata s kojim imamo problem. Cijelo ovo vrijeme u informacijskom prostoru i imaju ga i druge članice Europske unije, ali eto, ovi nojevi bilo bi dobro da progledaju. Predlažem gospodinu Hranju, dragi Robert, sad u novoj funkciji, lijepo jedan šnel kurs u Wiesbaden, uzeti cijeli klub SDP-a i tumačiti kako je Wiesbaden u Njemačkoj, a ne u Ukrajini. Molim? Ima, pa treba ostati za povijest. Dakle, mi moramo kao i ono, EUMAM, bilo je 97. Sad ćemo vidjeti koliko će ih biti, onda znamo da onih 54 i sad ovih koliko će ih biti, da ih možemo kasnije prozivati 100 godina za proruski aktivizam, laži i obmane i potpuno svjesno dekredibiliziranje Hrvatske kao članice NATO-a. Dakle, u čemu vam je problem u Hrvatskoj? Danas je došla jedna nova generacija, pa i stranaka i političara, koja nikakve veze, ja to stalno govorim, mahom u vezi Europske unije, ali sad se to ponavlja u vezi NATO-a, koji nisu prstom mrdnuli da Hrvatska uđe u NATO i u EU. Njihov stupanj identifikacije sa tim postignućima ravan je lanjskom snijegu. Ne zanima ih, niti su se trudili, niti su lobirali, niti su radili reforme, niti su donosili zakone, ništa. I misle da je to došlo samo po sebi. Možda imaju neka snoviđenja da su ovi nas zvali, jel? Valjda nisu imali šta radi pa bi nas zvali. Dakle, to je biti jedan zabrinjavajući trend jedne polupismene u političkom smislu zrelosti ekipe koja je danas na političkoj sceni i nažalost dobiva demokratsku legitimaciju na izborima, a ne zna geografiju. To je problem. Ne, naravno da ne. Ponovo vam je sam rekao da se u Washingtonu nije sastao sa Zelenskim. Sjećate se to, on ponosa na to. Šta ću ga zvati? Da mu kaže što? Šta bi mu rekao? Čuj, sorry, neću poslati ni dva časnika i ne zanimaš me. Ja to ne radim. Dakle, ja sam za razliku od njega bio u Ukrajini 3 puta od kad je Putinova agresija krenula 24.2. Bio sam ne znam koliko puta prije, ići ću ponovo, nisam primijetio da ga to zanima. Dakle, ne može se obmanjivati hrvatsku javnost i reći da, ovako je to otprilike. On će reći je, Rusija je agresor, Ukrajini treba pomoć, ali ne mi. Šta je to? Ne smijemo pristati na to. Ja sam očekivao lavinu udara razornih, najpametnijih političkih komentatora u Hrvatskoj, koji će reći Milanoviću kako te nije sram. Em nećeš pomoć žrtvi, em lažeš. Ništa od toga. Hrvatski eter će reći, evo opet se svađaju. Sramota. Ne, ali to, mislim, meni je sad sve jedno. Ja sam toliko već toga vidio, pa me ništa nije, ne zabrinjava me to. Ali realno to je sramota. To ljudi koji znaju naš jezik, hrvatski,
i prate naš medijski prostor, oni su konsternirani. Konsternirani su. To što oni misle o tome kako se u nas to prati, bolje da ne znate. Izvolite, recite vi. Molim? Da? Sve jedno mi je. On je sad u mirovini, nek radi što hoću. Ja nisam imao pojma da je on očito povezan sa SDP-om, ali to mi nije bilo bitno. Nadam se da će ga Milanović bolje tretirati sada nego što ga je tretirao na zadnjem sastanku Vijeća za obranu. On zna o čemu govorim i zna i onih 5-6 ljudi koji su bili tamo. Šteta da to nije bilo pred kamerama, pa bi možda vaša priča o svađama i da su svi isti bila drukčija. Pitajte Hranja. To je bilo dobro da objasni ovim svojima koje treba savjetovati kako ga je tretirao Milanović i gdje je Wiesbaden. Wiesbaden u kojoj je to ukrajinskoj regiji, to jest na kojoj liniji fronta. Super. Pa ne kažem, ni gledajte, Milivoj Špika je kad je bio sa mnom na listi za Europski parlament, s toliko srca, energije, žara, ljubavi govorio o meni i kandidatima drugim iz HDZ-a prije par godina kad smo ga mi stavili na listu, da ja sam mislio da je on žešći HDZ-ovac nego mi. Sad kad je s nama u koaliciji HSU, a ne on, sad bi on jedan put nešto drugo. Mislim, to mi je već malo smiješno, moram priznati. Pa dobro, jer ja moram svaki put ponavljati. Dakle, sveukupna prosječna mirovina od 2016. do danas, dakle u dva dosadašnja mandata koliko vodim vladu, je narasla 74%. Molim vas, odite, objavit ćemo, sad ću ja tražiti moje da vlada objavi jedan tweet sa jednim grafom, pa da vidite koliko je mirovina rasla u vrijeme Milanovićevog mandata, koliko je plaća rasla u vrijeme Milanovićevog mandata, koliko je rastao BDP, gdje je bio kreditni rating, o čemu mi govorimo? Sad sam vam to rekao ovdje na otvaranju. Hrvatska u našem mandatu, kad smo krenuli 2016. bila u apsolutnom iznosu BDP-a na 47 milijardi eura. Kad završi ova godina, dakle punih 8 godina, još nešto malo, bit ćemo iznad 84 milijarde eura. Plaće BDP per capita 11.200 eura, doći na preko 20.000 eura. Sad će biti vjerojatno oko 21.000 eura. Dakle, ono što smo mi napravili, što mi je najbitnije, je ekonomski i socijalni standard građana, uključujući i bolji položaj umirovljenika. Obiteljske mirovine, povećane 10%, 27% onih. Ukinuti onih 10% harača, sjećate se, 5 po 5%. Dignute minimalne mirovine, najveća indeksacija ikad, 9 paketa pomoći vrijednih 615 milijuna eura. Novi model izračuna mirovine, 85-15, dakle, za šta da Piletić da ostavku? Za bolji položaj umirovljenika? Ne razumijem. Da? E sad, znači, niz je tu utužbi o kojima se priča već danima, ili njegova pozicija ostala preteška i da bude dio vladajuće većine, a i samostalno? Ne znam za to uopće, prvi put sad to čujem. Ja je ne znam, pa ja neću ni komentirati. Pa pitao sam ga zadnji put, kad ga vidim hoću, da. Ali ako ima neka prijava, nek ide redovitim putem. To nema ništa tu posebno. Nisam, jer tad to nisam znao. S obzirom da u medijima piše da šaljemo hrvatske vojnike u Ukrajinu, zašto bih im vjerovao? Da pače obrnuto. Prvo je velika skepsa. Molim? Pa u vezi ove teme o kojoj smo govorili, koliko vidim ono što je rekao meni, rekao je i javno. Žustra svađa. Eto, želim vam svako dobro. Wiesbaden je u Njemačkoj. Vidimo se. Zapratite kanal King Invictus Official. Svakodnevno pratimo i neovisno izvještavamo o vijestima u Hrvatskoj. Borba počinje gdje mainstream završava.